Dragi prijatelji portala Info Bugojno, danas se nalazimo u galeriji Kulturno-sportskog centra gdje smo pogledali izložene slike Darija Pehara, akademskog slikara. Gospodine Dario, vaša izložba bit će još ovdje postavljena koliko dana? Kakvi su utisci sa ove izložbe u Bugojni? Da li ste zadovoljni posjetom publike koja je pogledala vaše radove? Pa ova izložba trajeće dok traje ovogodišnji festival Fedra. A što se tiče otvaranja i posjete na ovoj izložbi, jako sam zadovoljan. Znači, stvarno je bilo puno publike, bilo je zanimanja za moje radove, ali to je bilo i nekako za očekivati jer trenutno u Bugojnu se nalazi puno umjetnika koji su vezani za kazalište i općenito koje zanima umjetnost. Mimo ove izložbe, da li su u toku pripreme za neku narodnu izložbu i s kojim motivima? Pa, imam mnogo ideja, ali opet kada odabirem koju ću tematiku raditi, uvijek se prepustim vodim se svojim osjećajima i naravno, najvažnije je da umjetnik ne laže sam sebe i onda će biti sve kako treba. A sljedeći motivi će biti sigurno opet vezani za prirodu jer sam veliki ljubitelj prirode i bit će vjerojatno vezani za tematiku vode, vodopada i ljepote vodopada. Pa to može biti vodopadi iz naše države, a možda dobijem inspiraciju i od nekih svjetskih poznatih vodopada. Za ovakav jedan rad, koliko je vremena i truda potrebno, a i financijskih sredstava za uloženu ovakvu jednu sliku? Pa to se, financijska sredstva ovise o tome, evo ja ovdje sam uradio, znači skoro sve slike su na platnu, ima jedna na drvu, a ostalo su znači sve na platnu, a to naravno to malo više košta to jer platno je najskuplja slikarska podloga, ali što se tiče uloženog vremena, to ovisi. Ovisi koliko se umjetnik uspije izraziti da bude zadovoljan sa onim što je naslikao, tako da se ispod ovih slika koje vidite na nekim od njih nalazi recimo uništenih, prebojenih 5-6 slika, jer ja ne stajem dok ne budem zadovoljan sa onim što radim, tako da često prefarbavam, prebojim svoje slike da bi naslikao neku novu kompoziciju s kojom sam zadovoljan. I zato to zahtijeva puno vremena. Međutim, neka se čak desi da iz jednog pokušaja uspijem napraviti kompoziciju s kojom sam zadovoljan. Ulaskom u galeriju, posmatrajući vaše slike, dominira bijeli medvjed ili crveni medvjed. Koja je to značajna inspiracija? Što bi ovako za običnog posmatrača ovih slika trebalo da znači ovih slika, šta govori? Pa kao što vidite, na ovim mojim slikama dominira motiv bijelog medvjeda, na većini slika, nije na svakoj. Opet na nekoj se pojavljuje i brod koji je ledolomac, koji je vezan za Antarktik, a i ledenjak se pojavljuje kao figurativni dio na slikama koje su zapravo dominantno apstraktne i veoma plošne. Što se tiče bijelog medvjeda, pa za šta je običnom čovjeku reći, meni je taj bijeli medvjed postao inspiracija onda kada sam počeo pratiti problematiku globalnog zatopljenja i sve te posljedice koje to globalno zatopljenje nama prijeti i šta nam donosi budućnost zbog tih posljedica.
razmišljajući o tome, počeo sam da slikam tog medvjeda u tim antarktičkim bespućima, ali sam uvijek ga stavljao na rubove neke, jer sam htio dočarati kako je on u nekoj opasnosti, da je ugrožen. Međutim, dublje razmišljajući o tome što radim, jer neke stvari umjetnik radi racionalno, a neke podsvjesno, onda sam došao do zaključka da svaki umjetnik zapravo ispoljava svoje emocije preko platna, preko ili materijala na kojem radi. Onda sam tog medvjeda počeo doživljavati kao pojedinca koji je izgubljen u društvu i koji se susreće sa raznoraznim problemima i opasnostima. I zato su u vezi toga moji nazivi slika povezani sa tom pričom. Evo, kao što vidite, ova se slika zove Iznad ponora, onda se neka tamo zove Distanca, neka se zove Na rubu. Mislim da je i naziv slike bitan, jer i on na neki način ukazuje na ono što umjetnik radi. Ali opet, i pored svega toga, ja volim prepustiti publici, znači da ona sama doživi taj moj rad na neki svoj način i ne želim strogo nametati publici kako treba da doživi moje radove. Pozivam znači sve naše građane, simpatizere umjetnosti da mogu ovu izložbu pogledati u galeriji Kulturno-sportskog centra Bugojno. Neki su radovi dostupni i u prodaji. Pa u večernje sate prije predstava u Kulturno-sportskom centru svratite i do galerije i pogledajte radove ovog umjetnika.